Mandžukić junior počeo je sa 6 godina u Dicingenu, a nakon toga slijedi dolazak u Marsoniju, u koju je prošao sve mlađe uzraste. Da, pa evo, vratio sam se onda iz Njemačke u Marsoniju, u mlađe pionire tu, gdje je bio trener Damir Uhek, koji je stvarno mi pomogao u školovanju dalje osnovnih ovih stvari i stvarno je dobar trener. Prošao sam sve uzraste u Marsoniji, od mlađih pionira, evo sad do seniora. I bio sam na posudbi u Želji godinu dana, što me je dobro došlo. Sad sam tu u seniorima, gdje se trudim i dajem sve od sebe da igram i tako. Danas je Mario Mandžukić, iako ima 19 godina, uz Sašu Musa najbolji igrač Marsonije, te je uz Zalića i najbolji strijelac kluba nakon prvog dijela prvenstva u drugoj ligi Sjever. Pa dobro, evo, ja tako pričaju sa strane. Ja mislim da ti ljudi sa strane što gledaju da oni bolje vide, a pričaju da smo ja i Mus najbolji. Pa ništa, ja igram nogomet i borim se za klub, za dres što nosim, za svoj broj i igram sa srcem i uvijek ću dati sve od sebe. Mario je od oca naslijedio nekoliko bitnih stvari, a to je upornost i borbenost, bez kojih se u sportu ne može uspjeti. Pa eto, to mi izgleda da je urođeno to tako, a meni je drago zbog toga i mislim da bi takav trebao ostati, jer nadam se uspjehu u daljnjoj karijeri. Svakako da je pred Marijom, ako se bude razvijao kao do sada, velika nogometna karijera. Dakako da i on sam ima svoje planove, a želja svakog nogometaša je nastup u reprezentaciji. Pa ja za sad do 6. mjeseca imam ugovor u Marson i za sad mi je Marsonija na prvom mjestu, a javljali se već neki ljudi tu iz Hrvatske, a bilo je iz Njemačke poziva, pa tako ja sam si postavio neke visoke ciljeve koje želim na kraju ostvariti. Pa reprezentacija da je isto jedan od ciljeva. Na kraju smo Marija upitali, može li sin biti bolji od oca? Pa ja mislim da može. A što o tome misli otac Mato? Meni je drago da bude bolji. Ja idem ka tome i savjetujem da bude bolji. I normalno, ako ima podršku, mene još draže. Uz veliki, Mario igra i mali nogomet, nastupajući u prvoj ligi za Argus, a prema svemu sudeći, nakon niza odličnih igrača s ovog područja u novijoj povijesti, Škinjara, Edina Mujčina, Karića, Olića i drugih, Slavonski Brod je o Mariju Mandžukiću dobio novog nogometaša, za kojeg će se u skoroj budućnosti još čuti, samo lijepoga, ali to mora opravdati svojim radom i zalaganjem na svakom treningu i svakoj utakmici.